Poštovani gospodine predsjedniče, uvažene kolegice i kolege. Evo gotovo cijeli dan traje rasprava o jednoj vrlo važnoj temi, o Agrokoru. Svjedočimo kako vladajući koriste dva pojma, zašto nije potrebno ili zašto nije potreban nastavak rada istražnog povjerenstva sa dvije ključne riječi. Jedna je stabilnost, a druga jesu radna mjesta. I na to ću odgovoriti da svatko tko je odgovoran i pri zdravoj pameti hoće te teze i podržati. No, naš klub želi ovoj prilici ponajviše zbog političke higijene, ali isto tako i povjerenja u politiku i u političare, govoriti kroz četiri točke zašto se zalaže i podržava nastavak rada istražnog povjerenstva. I tu želim biti eksplicite jasan i kazati da stabilnost i radna mjesta kroz nastavak istražnog povjerenstva zbog političke higijene i povjerenje od strane građana prema politici je danas nešto što je zapravo nužno, neophodno i vrijedno i držim da tome treba pridati pažnje. Biti ću vrlo koncizan, a nadam se je vrlo jasan zašto naš klub podržava nastavak istražnog povjerenstva kroz četiri točke. Prva, IDS je od samog početka, to konkretno znači prošle godine, podržao osnivanje saborskog istražnog povjerenstva. Kada smo podržali osnivanje saborskog istražnog povjerenstva, tada smo vrlo jasno rekli da građani trebaju znati istinu i da građani zaslužuju odgovore na to što se uistinu događalo i što se događa u vezi koncerna Agrokor. Druga točka, netransparentnost. Isto tako, od samog početka ukazujemo i na netransparentnost vođenja postupka i na netransparentnost izvješćivanja javnosti, jer gotovo sve što se doznaje, moramo biti otvoreni i iskreni, doznaje se iz medija. Postepeno se otkrivaju aranžmani i to tek uz veliki pritisak javnosti, ali isto tako nas iz opozicije. Taj obrazac nazvati ću ga nekomuniciranja, a na tako važnu temu gospodarske bombe Agrokora dovodi do toga da su građani sve više i više zbunjeni. Treća točka, vrlo problematična činjenica, sukob interesa koji je izostavljen iz zakonskih odredbi o sukobu interesa, što dodatno baca mrlju na čitav proces. Imali smo prilike čuti izrečenu izliku da je to propušteno zbog kratkoće vremena, ni na koji način ne može biti opravdanje. Stoga očekujemo da nadležne državne institucije utvrde sve činjenice oko legalnosti vođenja dosadašnjeg postupka. I četvrto, a po nama iz našeg kluba ne manje bitno, pouka. I to je i u svojoj prethodnoj raspravi kolegica Anka Mrak-Taritaš na drugi način, ali u istom značenju rekla. Obzirom da je riječ o jako važnom pitanju za hrvatsko gospodarstvo, naš klub od samog početka naglašavao je i danas naglašava da je situacija s Agrokorom moramo izvući pouku na temelju koje trebamo jedanput i zauvijek napustiti dosadašnji model političkog i ekonomskog funkcioniranja države koji nas je zapravo u ovakvu situaciju i doveo. Sve prethodno rečeno, a osobito zadnja događanja, demantiraju vladajuće i ukazuju na potrebu nastavka rada saborskog istražnog povjerenstva. Zahvaljujem.